Dobar dan svima. Dobrodošli na proslavu dana naše škole. Svaka proslava nastaje iz ljubavi, a upravo je ljubav naša današnja tema. No prije nego što krenemo s programom i svim ovim govorima o osjećajima i cmoljavim stvarima, pozdravimo predsjednicu školskog odbora, Kristinu Klemen, koja će nam se obratiti s par riječi. Dobro večer svima. Danas je najljepši dan. Danas je dan naše škole. Dobrodošli na Svečanu akademiju Nazorovaca. Pozdravljam sve uvažene goste, drage nam umirovljenike, naše vrijedne osmaše i njihove obitelji. Večeras je meni pripala čast da vam se obratim, budući da naš ravnatelj zbog zdravstvenog stanja nije u mogućnosti biti s nama. Stoga vam prenosim njegove pozdrave, a mi mu ujedno želimo da što prije bude s nama. Školska godina bliži se kraju. Kao i prethodnih godina, obilovala je natjecanjima i smotrama s izvrsnim uspjesima naših učenika, na koje smo vrlo ponosni, a o kojima ćete nešto više čuti kasnije. Godinu su obilježili brojni projekti i aktivnosti naših vrijednih učitelja i učenika. Sada vas pozivam da uživate u programu koji su osmislili i uvježbali naši učenici sa svojim učiteljima, te ujedno svim učenicima i učiteljima želim sretan i uspješan završetak nastavne godine. A svim našim zaposlenicima, svim bivšim i budućim Nazorovcima želim sretan dan škole. Hvala. Sada kada smo odradili ovaj službeni dio, vrijeme je da svi uživamo jednoj slatkoj ljubavnoj priči. Upoznat ćete Luku i Niku i prisjetit ćete se kako škola nije samo mjesto gdje učimo, nego je mjesto gdje se rađaju prva prijateljstva, prve simpatije, pa čak i prve ljubavi. Takav je bio i on. I dok je ona nosila široke hlače, benzice, dukse i vozila skate,
On je uvijek bio uredno ošišan, skladno odjeven, nosio je naočale i uvijek je napisao zadaću. Ali u ovom trenutku te njihove razlike nisu posjale. U školskom dvorištu nije posjao nitko. Ni njene frendice, ni drugi učenici škole, ni zvuk zvona. Postojala je samo ona, njena duga kosa, njen slatki osmijeh i njegovo srce koje sreću htjela iskočiti iz prsa. I možda bi se to i dogodilo da ga prijatelj nje gurno laktom ne kaši. Pa hajde šta si se okipio, zvonilo je. Oh yeah.
dok Martina kuća polako poprema izgled mravinjaka, jer na rođendan stižu frendovi sa svih strana, on još uvijek nije siguran hoće li ići ili ne. I iako ga pomalo hvata panika od susreta s njom u nekom drugačijem okruženju od onog svakodnevnog školskog, ipak ne može odoljeti da ju vidi. Pa zato iz kuće izleti kao strijela kad Marko dođe po njega. Hej, baš mi je pravilo. I odjednom začuje se zvono na vratima, otvori vrata te ugleda Luku i njegove prijatelje. O, hvala vam, poslužite se sobom i sandvičima. On se okrene i ugleda nju, kako sjedi sa svojim frendicama. Naravno da su glasne, da se smiju. I u tom trenutku, dok je on u nju gledao, ona mu se nasmiši i to Marka poviče. Vrijeme je za ples! Na mom rođendanu niko neće sjediti. Da bi bilo zabavnije, izaći ćemo popiriti s imenima, pa ćemo vidjeti ko će plesati bar biti na ples. Ajde na noge. Marko i Bruna. Jelena i Lovro. Gabriel i Natalija. A naša Nika plesat će s Lukom. U tom trenutku on nije znao bili bogovima plesa zahvalio ili ih mrzio, jer mu je bilo neugodno. Mislio da će eksplodirati od sreće ili pasti nesvijest, jer nikada do sada nije plesao s curom. Samo da se nasramoti, pomislio je. Pogledao je u nju, vidio da mu se smiješi i odmah mu je bilo lakše. Hrabro je zakoračio prema njoj i sve što se dalje događalo, ostalo mu je u magli.
dana, kako su krasne te prve ljubavi. Idući dan u školi dogodilo se nešto fantastično. Dok su tijekom velikog odmora neki bekac ispitivali akace, što je bilo od pitanja o ispitu hrvatskog, Nika i Mata stajale su sa strane. S druge strane hodnika stajali su mi malo drugačiji. Marko, Luka i nekolicina pametnjakovića koji uvijek raspravljaju o filmovima, igricama i košarci. I dok je me Marko prepričavao kako je sinoć istovremeno pisao zadaću iz matematike i gledao NBA utakmicu, on je kroz šumu zvukova gledao nju. Čvrsto odlučio da se danas mijenja. Na rođendan shvatio da je mnogo hrabriji nego što je mislio. I tako je čvrsto stisnuo šake, podigao glavu i hrabro krenuo prema njemu. Hej, Marko, znam da nisam baš mi njih 10 čalika. Mislim da se pokravim. Uglavnom, još me tebe stavim još plesati milijun. Tako ti je biti osa. Slobodno možeš preći da nego želiš ili ako želiš ili imaš neku ili u I dok je on od nevoze brblja pa nabijen, ona mu je stavila ruku na rame, nasmiješila mu se i rekla. Za početak te samo mogu naučiti skejtati. Sad je ovo